Dakle, upravo me kolega Leo brifirao o broju objava različitih informacija, broju upita građana prema gradu Puli putem različitih medija, društvenih mreža, mailova. To su ovako poprilično impozantne brojeve, dobit ćete svi te materijale, neću sada čitati te tisuće upita, odgovora i svega skupa, ali mislim da smo sigurno 2017. godine komunikaciju sa građanima, sa svima zainteresiranima digli na još jednu višu razinu, a ovdje se želim i vama osobno zahvaliti na urednom praćenju i normalno prenošenju svih onih bitnih ili manje bitnih informacija, vijesti našim građanima. Godina je bila izazovna, bilo je više prijema, pa nekako imam očekivao da se malo ponavljam i jučer i prekjučer i danas, ali doista mislim da imamo jednu kvalitetnu suradnju, da nastojimo odgovoriti na sve upite u čim kraćem roku, da smo kao upravo otvoreni i to će biti sigurno naš postulat u smislu komunikacije kako sa građanima, tako i sa svim ostalim u narednom razdoblju. Ja nemam namjeru sad tu držati nekakve velike govore, ja sam se samo od srca htio zahvaliti, zaželjeti vam sve najbolje povodom nadolazećih blagdana, da nam svima skupa 2018. bude jedna zdrava i uspješna i još ljepša godina. To je moja želja prema vama, prema vašim obiteljima, vašim najmilijima i mogu vam se samo zahvaliti na svemu i radujem se nastavku suradnje.